Danas ćemo proučavati temu pod naslovom Đavolja tamnica, koja je bazirana na 20. poglavlju knjige Otkrivenja. Pokrićemo praktički cijelo to poglavlje koje govori o nekim događajima posljednjih dana koji su povezani s milenijom. Željeli smo otići na ulice i upitati prosječne Amerikance, što mislite ili što znate o mileniju? Evo nekih odgovora koje smo dobili. Kada razmišljam ili kada čujem o mileniju, više puta kroz svoj dugi život sam čula da su neki ljudi govorili da milenij uskoro dolazi, ali su pogriješili. Sotona će biti svezana u bezdanu na 1000 godina, zato to zovu milenij. Biće mir na zemlji, ovce će ležati sjanjati i bit će puno mira. Ali nakon što on izađe iz bezdana, ponovno će uzrokovati probleme čovečanstvu i ovoj zemlji. Vjerujem da ćemo mi koji imamo zajednicu s Isusom biti tajno uzneseni, odnosno podignuti s njim, i zatim, nakon 1000-godišnjeg kraljevanja, to jest milenija, on će se vratiti. Najvažnije je čovečanstvo, kako se odnosimo jedni prema drugima i što radimo da budemo bolji ljudi, ne samo samima sebi, nego i drugima oko nas. Ja ne znam ništa drugo osim toga. Pa u knjizi Otkrivenje piše da će nakon 1000 godina šatan ili sotona biti pušten na zemlju. Nisam sasvim siguran, ali čini mi se da je ovaj posljednji gospodin snimao našeg kamermana dok je on njega snimao, kako bi mogao podijeliti taj intervju sa svojim prijateljima. Čuli smo različite gledište, različite komentare o mileniju, a sada ćemo saznati što o tome ima za reći Božja riječ. Prije nego što uopće uđemo u naše proučavanje, želio bih samo najprije postaviti podlogu, tako što ćemo zajedno otvoriti svojim Biblijama Otkrivenje 20. Neću čitati cijelo poglavlje, ali ću pročitati prvi segment, Otkrivenje 20:1. Zatim se vidio anđela kako silazi s neba imajući ključ od bezdana i veliki lanac u svojoj ruci. I uhvatio je zmaja, staru zmiju koja je đavo i sotona, te ga je svezao na 1000 godina i bacio ga u bezdan. I zatvorio ga je i zapečatio nad njim da više ne vara narode, dok se ne navrši 1000 godina. A nakon toga mora biti odvezan na malo vremena. I vidio sam prijestolja i sjeli su na njih i dao im se sud. Zatim se vidio duše onih koji su bili pogubljeni zbog svjedočanstva Isusova i riječi Božje, koji nisu obožavali zvijerni njezinu sliku i nisu primili njen žig na čelu ni na rukama i živjeli su i kraljevali s Kristom 1000 godina. Ali ostatak mrtvih nije oživio dok se ne navrši 1000 godina. Ovo je prvo uskrsnuće. Blagoslovljeni svet je onaj koji ima udjela u prvom uskrsnuću. Nad takvima druga smrt nema vlasti, nego će biti Božji i Kristovi svećenici i kraljeva će s njim 1000 godina. Dakle, ovo je prva sekcija. Pokrićemo sve ovo i nadam se uzet ćemo ono što neki ljudi smatraju teškim predmetom i pojednostaviti ga. Biblijske priče su ključ za razumijevanje biblijske teologije. Biblijske priče su ključ za razumijevanje nekih od tih složenih proročkih izjava. Ponavljam, Otkrivenje je kaleidoskop koji je sačinjen od mnogih drugih biblijskih priča. Vratit ćemo se na početak. Želim da znate da u Edenskom vrtu, kad je Bog stvorio raj, sve je bilo dobro. Veoma dobro. Tlo je bilo prepuno života i iznimno plodno, proizvalo je toliko egzotičnih plodova da to ne možemo ni zamisliti. I ljudi su trebali jako malo raditi. Bilo je potrebno raditi, ali je rad bio ugodan, a nije bio iscrpljujuć. Ali nakon grijeha, kada je čovjek izbačen iz Edenskog vrta, Bog je rekao, a čitamo to u Postanku 3.17, neka tlo prokleto zbog tebe. Dakle, nešto se dogodilo s tlom. Ono više neće biti tako plodno i produktivno. Zatim dolazimo do Postanka 4, poglavlja. Bog je rekao Adamu u Postanku 3.19, u znoju lica svog, jest ćeš kruh. Zatim idemo u Postanak 4, nakon što je Kain ubio svoga brata, prokletstvo je za Kaina čak bilo pojačano. Kaže, kada zemlju obradiš, neka ti više ne daje uroda. A zatim, naravno, nakon potopa, tlo i zemljoradnje su postali još teži, jer se čini da je vitalnost prirode bila umanjena. Tako da, do vremena kada je Izrael stupio na scenu,
Bog je rekao izraelskom narodu preko Mojsija da trebaju obrađivati zemlju 6 godina, a zatim je pustiti da se odmore 7. godine. Koja je bila subotnja godina? Kako bi zemlja imala priliku da obnovi svoj nutritivni potencijal? Praktički ju je trebalo ostaviti na miru i ona bi se iscijelila sama od sebe, razbila bi veću vitalnost, organski materijal bi izgradio tlo. Znam da je negdje pred kraj 19. stoljeća George Washington Carver postao poznat jer je pokazao mnogima koji su se bavili plantažnim uzgojem da više nisu bili u stanju proizvesti pamuk, jer je pamuk uzeo jako puno dušika iz tla. Rekao je, morate saditi druge stvari poput slatkog krumpira, kikirikija. Pitali su ga, što ćemo raditi s kikirikijem? Odgovorio je, smislit ću već nešto. Dosadio se mnogi stvari koje se mogu raditi s kikirikijem, uključujući asfalt. Izumio je svakojake stvari. Njegova ideja je bila ovo, to su usjevi koji mogu vratiti dušik u tlo i izgraditi ga. Bog je znao da se tlo mora odmoriti, kako bi se moglo obnoviti i ponovo zadobiti svoju vitalnost. Židovi su neko vrijeme poštivali taj zakon, ali nam povijesne studije kažu da je on zatim postao zaboravljen od strane većine njih. Rekao im je, 7 godine pustiju da se odmori i da leže neobrađena kako bi siromasi tvoga naroda mogli jesti. Što god je izniklo samo od sebe, siromasi su imali dopuštenje skupljati. Ali oni su nastali brati plodove zemlje iz godine u godinu, a zanemarili su zapovjed da puste zemlju da otpočne. Zato je Bog rekao, ako ne želite pustiti zemlju da otpočine, ja ću vas natjerati. Napokon, nakon 490 godina neposlušnosti, odvedeni su u Babilon. Biblija nam kaže da su zapalili kuću Božju. Babilonci su zapalili Božji hram u Jeruzalemu. Srušili su Jeruzalemski zid, spalili su sve njegove palače vatrom. Primijetite ovo. Ovo je druga knjiga ljetopisa 36.19. Jako važan redak, a one koji su umakli od mača odveli su u Babilon. Nemojte propustiti ovu važnu točku. Ljudi koji su bili u Jeruzalemu, koji nisu pobjegli iz grada, bili su uništeni, taj grad je spaljen. Oni koji su pošteđeni, kojima je ukazana milost, odvedeni su u Babilon, u taj zlatni grad. Sjećate se da smo proučavali da je Babilon poput zlatnog grada i oni su se zatim uspjeli vratiti natrag, nakon što su proveli u Babilonu 70 godina. Kaže, sve dok se zemlja nije nauživala svojih subota. Ovaj dio želim podvući. Sve dok se zemlja nije uživala svojih subota, sve dok je ležala pusta, držala je subotu dok se ne ispuni 70 godina. Dakle, dok je zemlja oko Jeruzalema bila pusta, nitko nije bio u zemlji. Tekst nam kaže da je zemlja držala subotu. Možete čitati u Nehemiji 1 da tijekom tog vremena kaže, i Jeruzalemski zid je srušen, a njegova vrata su spaljena ognjem. Kada odemo u Otkrivenje i počnemo čitati o ovih 1000 godina iz Otkrivenja, imajte na umu da Biblija kaže da je dan Gospodinu kao 1000 godina, a 1000 godina kao dan. A znamo i da nam Bog daje princip u Bibliji da 6 dana radimo i 1 dan da se odmaramo. Postoje će period od 1000 godina kada će se planeti odmarati i oporavljati od prokletstva grijeha. Biće pust tijekom tog vremena. Ostanite sa mnom, prijatelji, i vidjet ćete kako sve ovo lijepo se uklapa jedno s drugim i ima savršenog smisla. Daću vam puno biblijskih tekstova koji će biti u vašoj lekciji. Nadam se da koristite svoju lekciju, možete ih besplatno skinuti s interneta. Uzimajte bilješke, a možete te stvari potražiti. U redu, imamo pitanje i odgovore kako bismo proučili ovu temu milenija. Prvo pitanje, koji događaj označavaju početak perioda od 1000 godina? Odlazimo u prvu poslanicu Solunjanima 4.16. Jer će sam Gospod sići s neba s povikom, glasom arkanđela, i mrtvi u Kristu će ustati prvi. Dakle, Gospod silazi dolje, a mrtvi ustaju. To je očito klimaktičan trenutak u povijesti. To označava početak perioda od 1000 godina. Upravo smo pročitali o tome u Otkrivenju 20. poglavlju, kaže, i oni su živjeli i kraljevali s Kristom 1000 godina, i kaže, blagoslovljen i svet je onaj koji ima udio u prvom uskrsnuću. Mrtvi u Kristu ustaju prvi. To je početna točka za period od 1000 godina. Gospodnji dolazak, uskrsnuće pravednika, oni među nama će tada biti živi, bit će preobraženi i uzneseni da sretnu Gospoda u zraku. To se ponekad naziva uznesenje, ali to nije tajno uznesenje. Jer će svi znati kada se to bude dogodilo. Otkrivenje 25.
Ostatak mrtvih, čekajte, ako mrtvi u Kristu prvi ustaju, tko je ovaj ostatak mrtvih? Nepravednici. Imate samo dva izbora. Jednom kada se iz jednadžbe oduzme dobro, ostaje vam samo zlo. Postoje samo dvije kategorije. Isus kaže, ili si sa mnom, ili si protiv mene. Ili si spašen, ili si izgubljen. Postoje dvije staze na našem životnom putu. Ili si na ravnoj stazi, na putu nebo, ili si na širokoj stazi koja vodi prema uništenju. Dakle, ostatak mrtvih ne živi sve dok se 1000 godina ne navrši. Što to podrazumijeva? Nakon što se 1000 godina završi, oni oživljuju. Kaže, ovo je prvo uskrsnuće. Što znači? To su prvi koji ustaju kada Isus dođe. Što će se još dogoditi prilikom prvog uskrsnuća? Prva poslanica Korinčanima 15:51-52, nećemo svi zaspati, ali svi ćemo se preobraziti u trenu, prilikom posljednje trube, jer truba će zatrubiti i mrtvi će biti podignuti nepropadljivi i mi ćemo biti promijenjeni. Znate, nekad sam se pitao što znači ta riječ nepropadljivi. Znači da ćemo imati proslavljena tijela koja ne stare, ne propadaju, nego ćemo imati besmrtna, vječna tijela prepuna života. Bićemo preobraženi. To se neće događati polako kao što je to slučaj s leptirom, nego će se dogoditi u trenutku. Bog to može učiniti. Jer ovo propadljivo mora staviti na sebe nepropadljivost i ovo smrtno mora staviti na sebe besmrtnost. Biblija nam kaže da tijelo i krv ne mogu naslijediti Božje kraljevstvo, što znači naše uobičajeno tijelo od krvi i mesa, koja stare, to nisu tijela koja baština vječni život. Ali više ćemo o tome reći kasnije. Koji će preobraziti naše poniženo tijelo da bude poput njegovog slavnog tijela? Pitamo se kako tijela tada imamo. Imamo tijelo kako je Isus imao kad je ustao od mrtvih. On je imao proslavljeno tijelo koje je bilo, bolje da ovo kažem, drugačije. Bog je načinio Adama i Evu sa stvarnim tijelima. Oni su načinjeni da bi živjeli vječno, ali oni su jeli i radili. I bili su sposobni da se odmaraju, ne zato što su bili iscrpljeni, nego to bio ugodan odmor. To su bila stvarna fizička tijela. Bog će ostvariti svoj prvotni plan uz nadogradnju. Kada su Adam i Eva zgrešili, izgubili su četvrtu dimenziju, koju možemo zvati duhovnom stranom naše prirode. Vidite, u ovom trenutku gdje god se vi nalazili, a i ovdje u studio, ovdje su anđeli, vjerojatno i dobri i zli. Anđeli su posvuda. Mi se ne borimo protiv tijela i krvi, nego protiv vrhovnika i vladara u nebeskim prostranstvima. Postoji duhovno područje koje mi ne vidimo. Kada bismo mogli maknuti veo sa svojih očiju, poput Elizejevog sluge, vidjeli bismo da su brda okružena plamenim kočijama. Ali nakon ljudskog grijeha, to duhovno osjetilo je bilo uništeno, ili barem ozbiljno oštećeno. Imat ćemo tijela koja će biti fizička i duhovna, ali to su proslavljena, besmrtna tijela koja imaju sposobnosti koje mi sada jednostavno nemamo. Ali su stvarna. Kada je Isus ustao iz mrtvih, jeo je, rekao je, dotaknite me, vidite da duh nema tijelo i krv, kao što vidite da ja sada imam, i kaže. Tada će se otkriti taj bezakonik kojeg će Gospod uništiti sjajem svog dolaska. Bog će spaliti nepravedne kada dođe. Dakle, kada Isus dođe, kada se dogodi uskrsnuće, kada budemo preobraženi i uzneseni da sretnemo Gospoda u zraku s proslavljenim tijelima i ujedinjeni sa svetima koji su bili mrtvi u Kristu, što se istovremeno događa s bezbožnima? Ovo je na početku tih 1000 godina. Bezbožnici koji su bili živi kažu, oni su uništeni sjajem njegova dolaska. Imamo jednu skupinu koja kaže, gledajte, ovo je naš Bog kojega smo čekali koji će nas spasiti, a imamo i drugu skupinu koja bježi od njegove prisutnosti i moli stijene i kamenje da padnu na njih i sakriju ih od njegova lica. I zatim se čitavo stvorenje nekako zbije u to vrijeme kada Isus dolazi. Zemlja je u lošoj formi. Kaže, i dogodi se velik zemljotres, kakvog nije bilo otkad je ljudi na zemlji, tako moćan i velik zemljotres. I primijetite što se još događa. I svi otoci su iščeznuli i gore se više nisu pronašle. I na ljude padne velika tuča s neba. Ova slika ledene grude, to mi je jučer netko poslao, to je iz Australije. I to izgleda kao blok leda težak 2 kilograma. Poznajem toga gospodina. Da, postoje neke uistinu velike grude leda koje su padale s neba. Čuo sam da se vjeruje da je najveća zabilježena bila veličine softball loptice, ali ova na slici mi upravo tako izgleda.
Takva tuča je bila i u Pakistanu, ubila je nekoliko ljudi. Čitamo o tuči kao jednom od zala koje su puštene na Egipat, poubijala je ljude i životinje koje su bile na polju. Ali ova tuča koja će doći, za nju piše da će svaka ledena gruda biti teška jedan talenat, što bi otprilike bilo 34 kg po današnjim mjerama. Dakle, zemlja se trese, planine su progutane, mrtvi u Kristu ustaju. Oni koji su živi su uzneseni kako bi sreli Gospoda u zraku. Bezbožni bježe od njegove prisutnosti pokušavajući se sakriti na površini razbijene zemlje, bivajući ubijeni tučom koja pada s neba. I to je trenutak kada počinje mileni. Čitali smo u 20. poglavlju Otkrivenja, kaže da je anđeo, ovaj anđeo je za cijelo moćniji nego Lucifer u tom trenutku. Mnogi smatraju da bi tu moglo biti riječi o anđelu Gabrielu, Božjem anđelu, on silazi dolje i hvata zmaja. Naziva ga se zmaj i zmija. Tko je to? To je Satana. Ima veliki lanac u svojoj ruci. Kada govorimo o Sotoni i lancima i kada govorimo o đavolju tamnici, to su nekakve metafore. Ne vjerujem da možete đavlu staviti lisice na ruke jer piše da se mi ne borimo protiv krvi i tijela. Ne koristimo naša uobičajena oružja kada se borimo protiv đavla, nego su oružja naše borbe protiv njega duhovne prirode, ali su moćna kako bi srušila te utvrde. Anđeo hvata tu staru zmiju koja je đavo Sotona i veže ga na 1000 godina. Sotona je svezan. Gdje je svezan i kako je svezan? Ovo mnogi ljudi ne razumiju ispravno. Uzet ću nekoliko trenutaka da ovo pojasnim. Kaže da je svezan u jami bez dna. To je na grčkom riječi abusos. A ima isti koren kao riječ abis, bezdan. Tu riječ možete naći, na primjer, ako čitate Septuagintu, koja je grčka verzija Starog Zaveta, koji je preveden još i prije vremena Krista. Kada govorimo o tome kako je Bog načinio svijet u početku, kaže da je zemlja bila bez obličja i prazna. I kaže da je bila abusos. Opisuje zemlju kao abusos. Ako u Bibliji čitate kada je Isus razgovarao sa demonima, kada je jedan čovjek bio opsjednut na obali Galilejskog mora, on ih je pitao kako se zove. A oni su rekli, zovemo se Legija, jer nas ima puno. I molili su ga da im ne zapovjedi da se vrate u bezdan. Vidite ovu riječ bezdan. To isto ta riječ koja se nalazi u našem tekstu iz Otkrivenja, koja je tamo prevedena kao ponor bez dna. Sjećam se, kad sam to prvi put pročitao u Bibliji, pomislio sam, Sotona je bačen u ponor bez dna. I znate, mnogi kršćani koji čitaju Bibliju shvaćaju puno toga što piše doslovno. I ja sam si pokušavao predočiti ponor bez dna. I sjećam se da sam išao u Carlsbad špilje kad sam bio mlad. Ako nitko od vas nije posjetio to mjesto, tamo se zaista ima što vidjeti. Volio bih da sam ga ja otkrio. Otkrio ga je 15-godišnji dječak po imenu James White. Pomislio je da je vidio dim kako izlazi iz brda kada se približio. Vidio je da je to bio vrtlog šišmiša. Bilo ih je toliko da su zamračili nebo i on je pomislio, moram ovo vidjeti izbliza. Jako hrabar mladić, napravio ljestve od bodljikave žice i stupovao za ogradu, popao se samo s primitivnom bakljom i počeo istraživati. Vraćao se više puta i na kraju je postao na neki način čuvar Carlsbad špilje do kraja svog života. Kada su vodili ljude na rane obilaske te špilje, imali su nekakve nogostupe radi sigurnosti, zatim je tamo negdje bio jedan ponor s velikom zjapećom rupom. Bio sam tamo, zovu to jama bez dna. Razlog zašto je tako zovu je sljedeći. Uzmu kamen, bace ga unutra i on pada i pada i pada. Zato kažu da je to jama bez dna. Negdje u Kini je kamen izašao na drugu stranu ili tako nešto. Ne znam što su oni mislili. Nakon što su dobili sofisticiraniju opremu, spuštali su se dolje. Zaboravio sam koja je dubina u pitanju. Možda neki 200 metara dok se ne stigne do dna, koje je bilo puno fine vapnenačke prašine s malim kamenčićima. Ti kamenčići koje su ranije ubacivali u jamu su pali na tu prašinu, ali oni to nisu čuli. Zato su mislili da je to jama bez dna. Naravno, jama bez dna. Što bi to bilo? Crna rupa? Kamo će to Gospod staviti đavla? To je ista riječ, abusos, koja se koristila kako bi se opisao svijet kada je bio tek stvoren u svome kaotičnom stanju. Znači praznina. Demoni su rekli Isusu, nemoj nas baciti u abusos. To znači praznina, bez ičega što možemo posjedovati. Čak i u vrijeme Krista piše da je taj bezdan bio tamo jer oni su ga molili da ih ne bace tamo. Vidite, đavo je radoholičar i kada nema ništa za raditi, to ga izluđuje.
A vjerojatno je onako lud, ali to mu je zaista teško. A način na koji se đavo i demoni manifestiraju nije tako što opsjedaju kuće. Zašto bi se đavo uzbuđivao oko toga što posjeduje 2x4 m2? To ga ne uzbuđuje. Uzbuđuje ga manipuliranje ljudima, životinjama, živim bićima. I kada su izbačeni i nemaju nikoga koga bi imali obsesti, čak su rekli Isusu, nemoj nas izbaciti iz ovog čovjeka u abusos. Radi nam daj da uđemo u one svinje, barem su žive pa možemo nešto napraviti s njima. Isus im je u stvari dopustio da uđu u svinje, one su sve skočile s litica. Dakle, kada je Sotona svezan u jami bez dna, svezan je na ovom svijetu bez ikoga koga bi mogao zavesti ili manipulirati tijekom 1000 godina. Razmislite o tome, ovo ima smisla. Gdje su mrtvaci u Kristu kada Isus dođe? U kojem pravcu oni odlaze? Oni odlaze gore. A što je sa mrtvima koji su bezbožni? Što se događa s njima kada Isus dođe? Oni ostaju mrtvi. Nema uskrsnuća za njih. Piše, ostatak mrtvih ne živi ponovno sve dok se ne navrši 1000 godina. A živi u Kristu, kamo oni odlaze? Oni odlaze gore. A bezbožni koji su živi kada Isus dođe, što se s njima događa? Uništava ih sjaj njegovog dolaska. Dakle, koliko je ljudi živo na zemlji kada Isus dođe? Ili bolje rečeno, nakon što dođe? Nitko. Pa što onda đavo ima za raditi? Biblija kaže da će se po Kristovom dolasku nebo povući poput uvijenog svitka. Sunce će pomračati, mjesec će se pretvoriti u krv. Dakle, plan će biti hladan, neće biti globalnog zatopljenja, bit će globalnog smrzavanja. Planet je hladan, mračan, pust i prekriven uništenjem. Pogledat ćemo za trenutak nekoliko redaka koji govore o ovome. Pitanje 3. Tko će biti podignut u drugom uskrsnuću, kada će se ono dogoditi? Ostatak mrtvih, otkrili smo tko su oni bezbožni, neće oživjeti dok se ne navrši 1000 godina. A to znači da će nakon 1000 godina oni izaći iz grobova. Kaže, oni koji su u grobovima će čuti njegov glas i izaći će iz njih i oni koji su činili dobro na uskrsnuće života. Zamijetite da Isus kaže da postoje 2 uskrsnuća, a oni koji su činili zlo na uskrsnuće osude. Biće to poput zombijske apokalipse. Na kraju 1000 godina svi će oni izaći iz grobova. A neto kaže, pastor Doug, poprilično jasno da po Isusovom dolasku pravednici dobivaju besmrtna proslavljena tijela, ali bezbožnici, kada oni budu uskrsnuti na kraju 1000 godina, možda će neki od njih biti u poprilično lošoj formi. Kakva tijela će oni dobiti? Nisam siguran, ali pretpostavljam da će ih Bog sastaviti kako treba, tako da i oni mogu razumjeti što se događa. Ako izađeš iz groba, a leđa te još uvijek bole, to nije dobar znak. Vjerojatno nisi u onom pravom uskrsnuću. Imat ćeš svoje staro tijelo, to je ono što to znači. U kakvom će stanju zemlja biti ostavljena tijekom te 1000-godišnje subote kada se zemlja bude odmarala, kako Biblija kaže, nakon razornog zemljotesa i tuče kojima je otpočeo period od 1000 godina? Gledajte, Gospod čini zemlju praznom i čini ju pustom. Prevrće, zemlja je potpuno skršena. Govori li ovdje Izaja o nečemu što se dogodilo u prošlosti ili on gleda u budućnost? Zamijetite, on ovdje govori o tome kako će zemlja izgledati tijekom milenija u budućnosti. Sada ćete pomisliti, čitate knjigu Postanka. Gledam zemlju i gle, bila je bez obličja i prazna i nebesa nisu imala svjetlosti. Zvuči li vam ovo poznato? Nastavite čitati. Promatrao sam planine i gle, tresle su se, nije bilo čovjeka i utekle su sve ptice nebeske. Dakle, bile su nekada tamo, ali sada ih više nema. Plodno mjesto je bila pustinja. Mjesto koje je nekoć bilo plodno, sada je pustinja. I svi njegovi gradovi su bili skršeni. Ne govori o stvaranju. Očito u prisutnosti Gospoda i njegovim silnim gnjevom. Bog kaže da će doći i učiniti kraj, ali ne potpuni kraj. Dakle, Jeremija ovdje opisuje vrijeme i stanje kada je svijet bio prazan. Svi gradovi su skršeni, nema čovjeka na zemlji. Hajde da vam dam još nekoliko redaka. Znam da je ovo novo za neke ljude. Pobijeni od Gospoda će u onaj dan ležati od jednog kraja zemlje do drugog.
neće biti oplakivani, ni sakupljeni, ni pokopani. Tipično nakon bitke, kada ima puno pobijenih, neki članovi obitelji ili neki službenici dolaze i pobrinu se za tijela ljudi, pokapaju ih da se sklone s vidika i da život može normalno nastaviti. Ovdje kaže da će u taj dan, znamo da to nije lijepa slika, ali doći će dan kada će pobijeni od Gospoda pokrivati zemlju od jednoga kraja do drugoga i neće biti nikoga da ih žali, oplakuje niti sahrani. Usput rečeno, nisam stavio slajd o ovome, ali u Otkrivenju 19 čitate da Bog saziva sve ptice grabežljivice, orlove i lešinare na gozbu. To je gozba strvine. I opisuje se vrijeme često nakon bitke kada pobijeni pokrivaju polja i nebo se pomrača od tih ptica grabežljivica. Često o tome govori. Sjećate se kada je Golijat rekao Davidu, ubit ću te i nahranit ću tobom jastrebove. Parafraziram, a David je rekao, ne, bit će obrnuto, ali to je bio uobičajen prizor. Nebo bi se zatamnilo od svih tih ptica, grabežljivica, a ovdje kaže da je čitava zemlja bila prekrivena truplima i pozivaju se ptice da jedu meso kapetana i velikaša i moćnika, jer je čitava zemlja prekrivena pobijenima u tom trenutku. Njih nitko neće oplakati, sakupiti ni pokopati. Gdje će sveti biti tijekom 1000 godina? I što će raditi? Isus je rekao, opet ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete tamo gdje sam ja. Znate da se to nalazi u Ivanu 14.3. Kaže, u kući moga oca se nalazi mnogo stanova, ako ne bi bilo tako, rekao bih vam, idem da vam pripremim mjesto, i kada odem i pripremim vam mjesto, molim ovo obećanje, vratit ću se, obećao je to, i održat će svoju riječ, a mislim i da će se to uskoro dogoditi, vratit ću se i uzeti vas k sebi, da i vi budete tamo gdje sam ja. Ovdje moramo uzeti kratku pauzu, udahnuti duboko i pojasniti zašto je ovo toliko važno. Postoje dva međusobno suprotstavljena gledišta o mileniju i nemoguće ih je međusobno pomiriti. Jedna skupina, i ovo je poprilično nova teologija, što znači da postoji tek nekih 150 godina otprilike. Oni vjeruju da će milenij biti proveden ovdje na zemlji, da će uznesenje biti tajno. Crkva će biti uznesena u nebo, ali život na zemlji se nastavlja tijekom 7 godina nevolje, a zatim nakon 7 godina nevolje Isus tek tada dolazi sa svetima i zatim su sveti ovdje na zemlji i vladaju nad bezbožnim tijekom 1000 godina. Ja osobno to ne bih želio i ne znam tko bi smatrao da bi to bilo dobro da vladamo nad bezbožnim. Sotona je vezan, tako da pretpostavljam da to ne bi bilo baš toliko loše, ali mi imamo proslavljena tijela, bezbožni nemaju, tako da oni vjerojatno nastavljaju se s provodima, ali mi ne. To mi jednostavno nema smisla. A u tom scenariju, to je scenarij kakvoga su u serijalu Left Behind opisali Hal Lindsey i Tim LaHaye. Ja ne sumnjam u iskrenost tih ljudi, ali se s poštovanjem ne slažem s njima, jer u njihovoj skici proročanstva posljednjeg vremena oni uvijek imaju nekoga živog na zemlji. U njihovom modelu ne postoji mjesto za sve one retke koji kažu da je zemlja pusta da se odmara, a Isus je rekao, u kojem smjeru idemo onda kada on dođe? On je rekao da će nas primiti sebi kako bismo mogli biti u stanovima koje nam je priprema na mjesto na koje je on otišao. Tako da očito odlazimo prema gore kada Isus dođe. Kaže da će kada Isus dođe bezbožnici biti uništeni sjajem njegova dolaska, da će pobijeni od Gospoda pokriti zemlju. Tako da ne možete međusobno pomiriti te dvije ideje. Dakle, ne provodimo mileni na zemlji, nego na nebu. Daću vam još nekoliko redaka o tome za trenutak. Zatim, opazih prijestolja i onima što sjedoše na njih bi dana vlast da sude. Oni živješe i kraljevaše s Kristom 1000 godina. Evo ovdje vidimo, pravedni vladaju nad zlima. Ja ne želim vladati nad zlima. Što to znači da mi vladamo? Isus je kralj svemira. Mi smo stvoreni po njegovoj slici. On nas nije samo otkupio. Mi ćemo živjeti u glavnom gradu svemira sa Bogom i vladati sa njime nad svime što je stvorio. To nije vladanje gdje imate nasilnog kralja, to je vladavina ljubavi i prema tome pojam da ćemo vladati tako što ćemo naređivati zlima tokom 1000 godina nije kako ja zamišljam nebo. Živjeti i vladati sa Kristom i uzdizati njegovu dobrotu i ljubav svim stvorenjima koja nisu pala je zapravo uzbudljiva misao. Kaže, bit će svećenici Božji i Kristovi i s njime će kraljevati 1000 godina. To je Otkrivenje 26. To će biti na nebu. Gdje je stakleno more? Ovdje je ključ koji će nam pomoći da to razumijemo. Te tekst nemamo na monitoru, ali ću vas povesti u našim Biblijama. Mislim da sam se to ranije zabilježio, tako da ćemo to brzo naći.
Počet ću u Otkrivenju 4. poglavlju i onda ćete vidjeti to ovdje i onda ćemo ići u Otkrivenje 15. Ovdje se nalazi ključ, Otkrivenje 4, prvi stih. Potom sam imao ovo viđanje. Bijahu na nebu otvorena vrata. Gdje? Trebam pomoć publike u studiju zato što znam da ima mnogo ljudi koji sa nama proučavaju i želim biti siguran da smo svi na istom mjestu u vezi ovih stvari. Vrata su otvorena na nebu, a prijašnji glas koji sam čuo gdje mi govori poput trube reče, uziđi ovamo, gdje? Dođi gore da ti pokažem što se ima dogoditi poslije ovoga. Znači, on je otišao na nebo i vidi prijestolje Božje i 24 starješine. Idemo na 6. stih. Ispred prijestolja se pruža nešto kao stakleno more, slično kristalu. Ok, prema tome, ispred prijestolja se nalazi stakleno more. Prijeći ćemo sad na Otkrivenje 15, prvi stih. Potom spazih u nebu drugi znak, veliki divan, 7 anđela koji drže 7 zala posljednjih, jer se s njima srdžba Božja. Također spazih nešto kao stakleno more, promješano sa vatrom i pobjednike, zvijeri, njezina kipa i broja njezina imena. Ljudi koji su pobijedili zvijer, da li su oni živjeli u prošlosti ili je to još uvijek sadašnjica i budućnost? Tu se govori o posljednjim danima žigu zvjerinom. Gdje su oni? Gdje stoje na staklenom moru sa citrama Božim? Oni pjevaju pjesmu Mojsija, sluge Božjega i pjesmu Janjeta. Prema tome ovdje kaže, kad Isus dođe, idemo gore, što smo upravo pročitali, idemo gore na nebo. Mi smo na staklenom moru, to su oni koji su pobjedili. Mi nismo ovdje dolje, tako sam se želio naglasiti ovu točku. Što radimo? 1. Korinčanima 6.2. Zar ne znate da će sveti suditi svijetu? Ne znate li? 1. Korinčanima 6.3. Da ćemo suditi anđelima. Što to znači? Najprije bih želio da se oslobodite vašeg uobičajenog razumijevanja što znači sud. Uobičajeno američko i zapadno razumijevanje. Ako vam kažem da zatvorite oči i zamislite slike sudije, kakva je boja njegova haljina? Crna. Što ima u ruci? Sudački čekić. Vidite, svi se slažemo s time i što on radi? Kriv, nevin, kriv, nevin. To je to. Tako, kada zamislite sliku sudije kako ide okolo, vi uvijek proglašavate ljude krivima ili nedužnima i kažete za 40 godina vi ste slobodni, ovisno o kazni. To nije bilo židovsko razmišljanje. Vi ste već nekad vjerojatno rekli, on je osoba dobrog prosuđivanja. To ne znači da oni hodaju okolo i govore, kriv, nevin, nevin, kriv. To znači da oni imaju dobru sposobnost prosuđivanja. Kada kaže da ćemo suditi, znači, kada smo na nebu, nije li prilično jasno da ako smo podignuti da sretnemo Gospodina kad On dođe, da smo spašeni, a zli su izgubljeni? Mi ne odlučujemo tko je spašen i tko je izgubljen. To je već odlučeno. Ali mi ćemo imati puno pitanja kada dođemo na nebo tokom 1000 godina. Ja imam pitanja za 1000 godina. Netko je rekao, bit će 3 iznenađenja kada dođete na nebo. Prvo iznenađenje, ti si tamo. Drugo iznenađenje, tamo su ljudi za koje niste nikada mislili da će biti tamo. Naprimjer, Stjepan je došao na nebo. Uvijek pokušavam to zamisliti. Mislim da će to... To je Stjepan mučenik. Kada je došao na nebo, on se raduje. On je sa svojim anđelom koji mu je organizirao osobno razgledanje zato što je mučenik, dobio je poseban položaj. I onda on vidi jednu povorku i pita, što je to? O, tamo je svečana povorka za Saula radi svega što... To? Kada je Stjepan zadnji put vidio Saula, on je ubijao kršćana. Mogu zamisliti kako Stjepan govori anđelu. Ne želimo vas osramotiti, vi obično radite dobar posao, no ovoga puta ste napravili grešku. Ovaj čovjek ne bi trebao biti ovdje. Mislim, zar ne znate da on bio farizejski plaćenik i... Drago mi je da si pitao, Stjepane, dođi s nama. Ja sam nekada prije govorio, dođi sa nama da pogledamo zajedno video, no to ne mogu više reći. Onda bi rekao, pogledaj DVD, no ni to ne radi više. Sada mislim da bi skinuo sa interneta. Kako god bilo, doći ćemo do biblioteke gdje Bog ima sve zabilježeno. Biblija kaže, svaka riječ koju smo izgovorili je zapisana, sve što smo učinili je zapisano. I onda ga on, anđeo, povede do te nebeske biblioteke i kaže, dozvoli da ti pokažem što se dogodilo. On pokaže Stjepanu Pavlu na putu za Damask,
mozg i ono dramatično obraćenje, pokajanje kako 3 dana plače i rida radi onoga što je učinio. On je zauvijek imao duboku žalost radi onoga što je učinio Stjepanu. Anđeo kaže, Stjepane, tvoja zadnja molitva je bila, nemoj njih teretiti za ovaj grijeh. Bog je čuo tvoju molitvu, oprostio Saulu. Stjepan uzdahne, zar je to moguće? I tako je to iznenađenje, da ćemo tamo biti neki za koje nikada niste mislili da će biti tamo. Treće iznenađenje, neki ljudi rekli bi, gdje je Jakon Jones? Želio bih pozdraviti Jakona Jonesa, Anđeo kaže, imam lošu vijest u vezi toga. Dođi sa mnom ako želiš znati. Jakon Jones je izvana izgledao vrlo dobro. Ti znaš, on je uvijek nosio svoju Bibliju, imao široki osmijeh i mogao je najjače pjevati od svih. Ali on je imao neke tajne grijehe. Biblija kaže, te tajne stvari bit će objavljene sa vrhova krovova i tada ti uzdahneš. O, zato što pretpostavimo da netko od tvojih milih i dragih nije tamo i Bog hoće da ga voliš i da imaš povjerenje u njega. Ako oni nisu tamo, Bog želi da ti znaš da je on učinio sve da bi ih on mogao spasiti, ali nije imao drugog izbora. I tako će nam on dozvoliti da pogledamo njegove zapisane knjige da vidite. Ja sam ih želio spasiti više nego ti, ali nisam imao izbora na osnovu mog zakona i evanđelja. To je što sam morao učiniti, znači mi ćemo gledati, suditi i ocjenjivati Božje presude. To je u najmanju ruku dio toga i kad kaže da ćemo suditi anđelima, dakle, mi nećemo suditi spašenim anđelima, mi ćemo potvrđivati sud izrečen palim anđelima. To će postati još jasnije u nastavku proučavanja. Što će se dogoditi po završetku 1000 godina? Zaharija 14.1.4. Gle, dolazi dan Jahvin. Noge ćemo u dan onaj stajati, a gori maslinskoj koja je nasuprot Jeruzalemu na istoku. Isus je rekao učenicima, idem i doći ću ponovno. Anđeli su im rekli u dijelima 1, isti Isus će se vratiti na onaj isti način na koji ste ga vidjeli da je otišao. Napustio je goru Maslinovu, jedna verzija Biblije, jedno evanđelje kaže Betanija. Betanija je na Maslinskoj gori, tako da je to isto. I on će se vratiti na isti način na koji je otišao. Tako da po završetku 1000 godina, Biblija nam kaže da će njegove noge dodirnuti Maslinsku goru što je prije Jeruzalema na istoku. Usput rečeno, postoji najskuplje zemljište za groblje. Svaki Židov želi biti sahranjen na Maslinskoj gori zato što po jednom tekstu iz Starog Zavjeta oni žele vidjeti Isusa kada se vrati. I raskolit će se gora Maslinska posrijedi, pretvorit će se u ogromnu dolinu, ne misli na Grand Canyon, misli na dolinu koja će biti široka 300 milja zato što će se u tu dolinu spustiti Novi Jeruzalem. Otkrivenje 21.2. I ja, Ivan, opazi kako sveti grad, Novi Jeruzalem, silazi od Boga s neba opravljen poput zaručnice koja je nakićena za svog muža. Tko je u tom gradu? Spašeni, Isus, dobri anđeli. To je bilo Božje prebivalište, on ga premješta na naš svijet. I spustiti će ga upravo dolje na onu teritoriju koja pokriva obećanu zemlju. Znači, sve što je Bog rekao prorocima, Abrahamu, Izaku i Jakobu, ova zemlja će pripadati tebi i tvojem potomstvu zauvijek. Da li je Bog održao svoje obećanje? Cijela granica, povećana velika granica koju je obećao Davidu i Abrahamu o obećanoj zemlji, sve će biti obuhvaćeno zidovima Novog Jeruzalema. I mi smo u tom gradu, a što se događa na kraju 1000 godina? Što će se dogoditi sljedeće da bi se Sotona oslobodio iz njegovog zatočeništva? Zašto je on bio u zatvoru? Zato što je opsjednut radom, a nije imao što raditi? On je svezan okolnostima. Možete li zamisliti đavola? On je rekao tim drugim anđelima, ako date svoje povjerenje meni, ja imam plan koji je bolji od Božjeg, samo mi vjerujte, mi ćemo pobijediti. I tokom tih 1000 godina, oni ga najvjerojatnije jure po planeti i kažemo, mi smo te poslušali i izgubili smo vječnost sred tebe. I on to mora slušati. I konačno na kraju 1000 godina planeta koja je bila mračna je obasjana. Biblija kaže da je grad svijetao kao sunce. I onda dolazi dolje, obasja zatvor i Isus, kada njegove noge taknu Maslinsku goru, pozove sve koji su ikada živjeli. Kao velika potkožna igla ulazi u planetu. Novi Jeruzalem se spušta i Isus kaže, dođite i svi zli koji su ikada živjeli, to će biti bilioni, izlaze iz svojih grobova.
I kada se tisuću godina napune, Sotona će biti oslobođen iz svog zatočeništva. Sada on ima veliki broj ljudi koji još jedno može kušati i manipulirati. On se vraća na posao i on ima na raspolaganju ogromnu skrivenu energiju. Što će Sotona učiniti kada svi zli uskrsnu? Otkrivenje 28. Izaći će da zavodi narode na četiri kraja zemlje, Goga i Magoga, da ih skupi za rat tako mnogobrojne kao pjesak morski. Imam tekst koji govori i Gogu i Magogu, ali njega želim još pročitati. Ako imate ovdje svoje Biblije, vi koji gledate, možda možete otvoriti svoje Biblije u Ezekijelu 38. poglavlje, ja ću podvući samo neke stihove. Sjećate se tko su Gog i Magog? I znam da imam neke drage prijatelje koji kažu to su Rusija i Kina, no ništa u Bibliji ne kaže što su četiri kraja zemlje. Ne kaže sjever, govori o nečemu globalu. Shvatit će da kada se u postanku spominju Gog i Magog, postanak 10. poglavlje, oni su drevni neprijatelji Božjeg naroda. Molim vas, zapamtite to i onda će otkrivenje biti mnogo logičnije. Sva imena u otkrivenju su simbolična. Govori o Egiptu, ali to nije pravi Egipat. Govori o Sodomi, a Sodoma je nestala. Govori o Balamu, Balam je bio mrtav, isto kao i Jezabela. To se govori o karakteristikama tih ljudi, ne o njima doslovno, oni su u Bibliji poznati po svojim djelima. Gog i Magog ili neki drugi Gog i Magog jednostavno označava strukturu Goga ili od Goga ili je djeca od Goga. Kada kaže djeca od Goga, to je isto kao Babilon i njene kćeri. Herodijada je natjerala svoju kćer da pleše. Čitamo o Jezabeli i njenoj kćeri Althalili. Sve one su mučile Božje prorke. To je kao one vođe njegova djeca. To je sve što Gog i Magog znače. Oni su bili drevni neprijatelji Božjeg naroda. Oni predstavljaju zle kroz sva vremena. Oni su se borili protiv Boga. Bog kaže, da pogledamo ovdje, Ezekiel 38, prvi stih. I dođe mi riječ Jahvina, sine čovječe, okreni lice ka Gospodu u zemlji Magagu, velikom knezu Majšaka i Tubala, prorokuj protiv njih. Ne mogu čitati ceo 38. poglavlje, no otići ću do 16. stiha. Navalit ćeš na Izraela, narod moj, kao oblak kada pokrije zemlju. Koju riječ sam rekao? Oblak. U posljednje dane, kada će se to dogoditi? I dovesti ću na svoju zemlju da me narodi upoznaju kad na tebi Gože njima na očigled pokažem svetost svoju. Idemo do 22. stiha. Sudit ću mu kugom i krvi, ispustit ću silu pljusak i kamenje, tuče oganj i sumpor naljeg na njegove čete i na mnogi narod koji bude s njima. Znači, to nije samo oni, njegove trupe. Druge nacije, sva plemena će žaliti zbog izgubljenog Krista. Ispustit ću silan pljusak i kamenje, tuče oganj i sumpor na njega. Da li se ovo dogodilo u prošlosti? Ne, to je proročanstvo za budućnost, zar ne? Trebali smo pročitati cijelo poglavlje, predivne kako nam može razotkriti otkrivenje. Znači Sotona, što smo upravo pročitali? Prekrije zemlju kao oblak, tako mnogobrojne kao pjesak morski. Otkrivenje 28. Sotona vidi tu ogromnu vojsku, bilioni zlih koji su ikada živjeli i sada su uskrsli iz svojih grobova i on kaže, znate, mnogo je više nas koji smo izvan grada nego oni koji su u gradu. Netko rekao, izvor nade je vječan. To je čak i točno kada je Sotona u pitanju. On misli, možda on se ne predaje. Sjećam se događaja, djevojka radila u nekoj kancelariji, ona je bila kršćanka, radila je sa ateistom koji je uvijek bio pesimističan i negativan. Ona je uvijek bila pozitivna. I on bi došao na posao i rekao bi, vrijeme je jako loše, pada užasna kiša, ona bi rekla, o, poslije će cvijeće biti predivno. Bez obzira što god je on rekao, ona bi uvijek imala pozitivan odgovor. I to je njega dovodilo do ludila. Jednog dana dobio je ideju, znam kako ću je nadmudriti. Siguran sam da neće moći ništa lijepo reći o tome. Kad je stigao, rekao je, svijet je pun jada i taj Sotona je grozan, zar ne? Našto je odgovorila, pa on je svakako zaposlen. Sotona je opsjednut radom, on je vrijedan i nikad ne prestaje. I tako, čim vidi da ima ljude koje može manipulirati, pokuša ih izazvati. Koga on ima u toj grupi? Da li ima neke vojne genije? Najvjerovatnije, Aleksandar Veliki, pijanac koji je sebe svojim pijanstvom doveo do smrti. Ne mislim da je on na nebu. Napoleon, veliki vojskovođa. Nisam uključio Hitlera, zato što on baš bio tako dobar vojskovođa. On je samo bio veliki motivator. Prema tome, ovdje imate te genije, imate svu znanost od predpotopnih ljudi i ljudi zadnjih dana i oni uzmu koje god izvore svijeta i kažu, hajde da napravimo oružje i napadnemo Božji grad.
Otkrivenje 29. I oni uziđaše na široku površinu zemlje, okoliše tabor svetih, ljubljeni grad. Šta je tabor svetih? Novi Jeruzalem koji je došao od Boga sa neba. To je Novi Jeruzalem i kaže, opkolili su ljubljeni grad, mi znamo što je to i ovdje se želimo malo zaustaviti, takozvani neizvjesni vrhunac. Da vidimo gdje smo. Proučavamo o tisućljeću ili milenijumu. Što znači mile? To je tisuću godina. Riječi milenijum se ne nalazi u Bibliji, nego je to nazvano tisuću godina. Isto tako riječ trojstvo, Trinity, ne nalazimo u Bibliji. Nisam siguran da bi mogli naći riječ Biblija u Bibliji. Mislim da je riječ Biblos u grčkom. To je učenje koje govori o ovom tisućugodišnjem razdoblju. Kada je zemlja napuštena, tisućljeće počinje sa prvim uskrsnućem. Isus dolazi, zli su uništeni. Tih tisuću godina mi živimo i vladamo sa Kristom na nebu. I onda na kraju toga perioda, kada se Novi Jeruzalem spusti, zli mrtvi bivaju uskrsnuti i Sotona ih pokušava dobiti da napadnu Božji narod. Ovo nalazimo u Ezehijelu 38.16. Navalit ćeš na Izraela, narod moj, kao oblak kad pokrije zemlju. Biblija kaže da je njihov broj toliko koliko je pjeska morskoga. Čak i Otkrivenje koristi tu istu riječ oblak. Možete zamisliti, sada trenutno ima skoro 8 milijardi ljudi na zemlji. Na nesreću, najveći dio njih nije spašen. Širok je put koji vodi uništenje. I onda će on okružiti Božji grad. Sotona će ih ispuniti svojim osobnim oduševljenjem i snagom. Znate da je on snažni anđeo i on im kaže, mi možemo zauzeti grad. Vidite, zadnji puta kada su oni vidjeli Sotonu, on se pretvarao u Krista. On će reći, ja sam istinski vlasnik ovog grada. Oni ljudi unutra su oni koji su ga oteli od mene, ali mi ga možemo povratiti. Daću vam snagu, slijedite me i imajte povjerenje u mene. I oni su u bezizlaznoj situaciji, to je njihova zadnja nada i oni pokriju zemlju. U tom presudnom trenutku što će sve to zaustaviti? Otkrivenje 20.11, 12. red. Zatim opazih veliko bijelo prijestolje i onoga koji je sjedio na njemu. Tada su mrtvaci suđeni prema onom što je napisano u knjigama po svojim djelima. Baš kada su se spremali za taj napad na Božji grad, Krist je uzdignut iznad grada sjedeći na bijelom prijestolju i slava koja ga obasjava je svjetlija od sunca i njegova sila i svi se slede. Božja sila je tako veličanstvena da jedino što će on učiniti, to kao kada se vatra spustila sa neba u vrijeme Ilije. Što je Izrael tada učinio? Pali su na koljena i rekli, Gospod je Bog. Isto su tako vidjeli Božju silu kad im je Bog dao 10 zapovjedi. Ljudi su se uplašili i rekli su Mojsiju, nemoj dozvoliti više da Bog priča s nama. Kada se Krist u svojoj slavi uzdigne na bijelom prijestolju, svi se slede na svojim mjestima. To je trenutak kojega bi nazvali sud velikog bijelog prijestolja. I tokom tog vremena Biblija kaže da je svakome suđeno prema onome što je napisano u knjigama. I ako naše imena nisu u knjizi života, onda ćemo biti bačeni u jezero ognjeno. To dolazi za koji trenutak. Ali, hajde da razmišljamo o sudu. Kada se govori o sudu bijelog prijestolja, ja sam zamišljao kako će Bog poredati svakoga koji ikada žive na zemlji u jedan vrlo dugački red i onda će reći, hajde jedan po jedan da otvorimo knjige i dovedemo svjedoke da svjedoče. Tu je odvjetnik koji vas brani, koji vas tuži, tko zna koliko dugo bi svaki slučaj uzeo. Da je to Americi, to bi uzelo puno vremena. Tu ima ljudi koji su očito krivi i ostaju 20 godina osuđeni na smrt, ali to nije način na koji će to Bog učiniti. Razmislite, da li Gospod može spasiti 20 ljudi u jednom trenutku? Kod 50-nice 3000 je bilo spašeno u jednom danu, 5000 nekoliko dana kasnije. Da li Gospod može suditi milionima u isto vrijeme? Da, On može. Dok svako stoji pred Gospodom i kao u panorami na nebu, Gospod će pokazati plan spasenja i kako je On učinio sve što je mogao da bi svaki pojedinac bio spašen. Ali oni nisu htjeli surađivati, nisu se podredili, nisu imali povjerenja u njega i nisu spašeni. Njihova djela i on, mjesta gdje su bili vođeni prema pravim putem, a oni su se okrenuli protiv Boga, će postati jasno. Mislim da će biti ljudi izvan grada, gledati će oko sebe, reći će, ja sam ovdje radi tebe, ja sam ovdje radi tebe, zašto si me zaveo? I ti ljudi van grada će gledati na zidine, vidjet će spašene i kazat će,
O, to su oni koje sam ja progonio. Oni su u gradu, a ja sam van grada. To će biti vrijeme velikog obračunavanja za svakoga. Uvijek smo rekli, kao što znate, osveta je moja, Bog kaže, ja ću platiti. Postoji dan i pravde i suda. Ja ne znam kako dugo će to trajati, ali mislim da će svatko tada prihvatiti tajne života. Mi ćemo prihvatiti da su neki ljudi u gradu zato što smo prema njima bili korektni radi našeg pravilnog utjecaja i naše ljubavi prema njima. I tu će biti ljudi koje ćemo vidjeti izvan grada radi našeg utjecaja. Doći će dan, primijetite, to je veliki završetak. Isus kaže u Mateju 25. poglavlju, dolazi dan kada ću kao pastir skupiti sve narode pred sobom, ovce i jarce, dobre anđele i zle anđele, jedna skupina na desnoj strani, dobar posao, dobri i vjerni slugo, uđi radost gospoda svoga, druga grupa u vječnu vatru pripremljenu za Sotonu i njegove anđele. Kada je sud završen, što će se desiti? Rimljanima 14.11. Tako mi života veli gospodin, meni će se pokloniti svako koljeno i svaki jezik priznati Boga. To je vrijeme kada će izvan grada i u gradu vidjeti Božju pravdu i dobrotu u njegovom planu spasenja i priznat će Bogu. Filipljanima 2.10.11. Da se Isusu imenu pokloni svako koljeno nebeskih, zemaljskih i podzemaljskih bića i da svaki jezik prizna na slavu Boga Oca. Gospodar je Isus Krist, jezik izgubljenih. Dobri anđeli, zli anđeli, Sotona, pa čak i zli anđeli, Sotona, najvjerojatnije protiv svojih unutrašnjih želje i ponosa, on će ipak biti prisiljen da prizna da je Bog bio dobar i da je Isus gospodin. Vidite, Sotona je rekao Isusu, ako se pokloniš i štuješ me, dati ću ti svijet. Isus je rekao, ne želim to uzeti od tebe, uzet ću to svojom krvju, ja ću ih otkupiti. I sada umjesto da Isus štuje Sotonu, Sotona će pasti i priznati i štovati Isusa. Otkrivenje 19.1.2. Čuo sam veliki glas mnoštva u nebu, objavljujući istiniti su i pravedni njegovi sudovi. Što je to što mi objavljujemo? Mi objavljujemo da su njegovi sudovi dobri. To je ono što se misli da je sud dat svetima. Mi ćemo objaviti da je Bog pravedan. Što će se onda dogoditi? Prije nego što vatra siđe s neba, kao što smo upravo čitali u Ezekijelu, Sotona se diže sa svojih koljena i kaže, pođi sa mnom. Idemo uzeti taj grad. To je naša zadnja prilika. On se još uvijek ne može zaustaviti. Htio bih se ovdje zaustaviti i pokušati odgovoriti na pitanje o kojem razmišljate. Zašto Bog prolazi kroz takve komplikacije da bi Sotoni dao još jednu priliku? Zašto ga jednostavno nije uništio ili mu sudio prilikom svog dolaska? Nemojte zaboraviti da cijeli svemir i anđeli koji nisu pali su nekada davno voljeli Lucifera. On je možda živio jako dugo prije svoga pada i pobune, možda milion godina. Mi ne znamo, ali Bog se sprema da uništi najvrhovnije biće koje je ikada živjelo i koje je bilo ikada stvoreno. Bog pokazuje čak i nakon toga što je Lucifer imao tisuće godina da razmišlja o posljedicama. On hoda po svojoj ovoj slomljenoj, izgubljenoj planeti, vidi rezultate svoje pobune i kaže, moja vlast će biti bolja. I anđeo kaže, o da, stvarno pogledaj. Čak i poslije svega toga, on se ne može promijeniti. On je izgubio sve svoje spašavajuće kvalitete. Bog će reći, prije nego što pošaljem tu vatru dolje, želim da svatko zna, Sotona još jedno pokušava zadobiti svakoga da lansira napad protiv Boga. I svi se oni najvjerojatnije okrenu jedan protiv drugoga i tokom te velike zbrke Bog izvršuje, što bismo mi rekli, treću fazu suda, izvršni dio suda. Kazna je sprovedena. Vatra dolazi s neba i proždire. To je taj oganj i sumpor o kojem smo malo prije čitali u Ezekijelu 38. I kada ta vatra padne dolje, ona stvara ognjeno jezero i svako je kažnjen prema onome što je zaslužio u tom ognjenom jezeru. Onaj tko učinio mnoge stvari jače je kažnjen. Tako malo grijeha, malo kazne. Tako postoje različiti stupnjevi kazni. Sotona će najduže patiti, najmanje dan i noć, dok nije u potpunosti nestao. I tko god se nije našao zapisan u knjizi života, će biti bačen u jezero ognjeno. To je čudno djelo koje Bog ne voli, bacanje izgubljenih u jezero ognjeno. Ne zaboravite, Biblija to naziva druga smrt. Da li svijet gori zauvijek? Ne.
Da ponovimo što smo naučili. Tisućljeće počinje sa prvim uskrsnućem i drugim dolaskom. Za vrijeme tisuću godina mi živimo i vladamo sa Isusom u gradu kao tisućugodišnja subota. Za to vrijeme zemlja je napuštena i prazna. Na kraju tih tisuću godina to je drugo uskrsnuće i sveti grad silazi na zemlju i događa se taj veliki sud. Tokom tisućljeća pravedni su uzdignuti na nebo. Zemlja je napuštena. Kada se vatra ugasi, što će Bog učiniti za svoj narod? Izaja 65:17. Jer evo, ja stvaram nova nebesa i novu zemlju. Blagoslovljeni su krotki jer će oni naslijediti zemlju. Otkrivenje 21:1. Potom opazih novo nebo i novu zemlju jer su iščezli prvo nebo i prva zemlja. Mora više nema. Nema velike prepreke koja razdvaja. Ali prema njegovom obećanju, 2 Petrova 3:13, mi očekujemo nova nebesa i novu zemlju gdje prebiva pravednost. I to je trenutak kada Bog kaže, Otkrivenje 21, da će on otrti svaku suzu sa njihovih očiju. Gdje će konačno Bog i pravedni živjeti? Otkrivenje 21:3. Evo stana Božjega među ljudima. On će stanovati s njima. Blagoslovljeni su krotki jer će oni naslijediti zemlju. Prijatelji, to je predivno proučavanje. Pokazuje Božju pravednost, pokazuje vrhunac plana spasenja, kako će Bog učiniti sve što može da spasi što je više moguće ljudi. Ali jednom, on će morati očistiti svemir od grijeha. Bez Sotone, bez demona, bez zlih grešnika, sve je iznova stvoreno. Svi će kažnjeni u ognjenom jezeru po onome što su zaslužili i onda na pepelu očišćene zemlje. Bog će stvoriti nebo i zemlju gdje nema više boli, žalosti, smrti. Sve je nanovo stvoreno. On želi da ti budeš dio tog kraljevstva. Ali ako ćeš ti biti dio tog kraljevstva, on ti želi dati novo srce sada i dobit ćeš ga ako dođeš Isusu takav kakav jesi. On te može promijeniti i dati novo rođenje. Mi ćemo se svi sresti jednog dana. Nadam se da želite biti u gradu. Prijatelji, kada taj dan dođe, Isus je platio vaš otkup. On je platio tvoju kartu da bi te mogao dovesti u grad. Trebaš prihvatiti da ga sa vjerom možeš primiti u svoje srce i dozvoliti da te pretvori u novo biće. I on će to učiniti.